došli na proslavu Dana osnovne škole Petra Preradovića u Zadru. Kroz ovogodišnji program vodit će vas dobro poznati trio Asija, Mija i ja. Kao i svake godine, Hrvatska kazališna kuća ustupila nam je prostor svoje dvorane, u kojoj možemo svojim gledateljima na primjeran način prezentirati ovaj zanimljiv program u koji ćemo učenike, mentore i učitelje ove škole vidjeti na način drugačiji od onog na koji smo navikli. Za pripremu samih točaka, učenici su se uz podršku i savjete svojih mentora mjesecima pripremali, a u nekim će nas točkama samo učiteljice iznenaditi, pa stoga mislim da su zaslužili veliki pljesak. Pozdravljujem! Na samom početku zamolit ćemo našeg ravnatelja, profesora Milana Marasovića, da nam se obrati sa nekoliko riječi. Gospodine ravnatelju, mikrofon je vaš. Evo, hvala, kad je mikrofon moj, onda ću nešto reći. Evo, dragi učenici, ja vas od srca pozdravljam. Pozdravljam sve naše djelatnike, naše umirovljenike, sve naše drage goste. Na poseban način pozdravljam našeg župnika Svete Stošije, Don Ivicu Mustača, Don Josip Lenkić, rekao da se priključi, ne znam jer tu ili nije, ako je već negdje ovdje, ja ga također pozdravljam. To su dva naša svećenika koja rade zapravo zajedno na svoj način s nama. Mi odgajamo i obrazujemo i oni to isto rade. Sa koliko ko više, dobro je da radimo na tom polju. Pozdravljam predstavnice grada Doroteju Kontić-Kamber, Ivanku Dadić, Ivandić je tako, Dadić, dobro sam rekao, jel? I evo, ja ne bih posebno još više oko toga, ja ću samo par riječi kazati da u prvom redu zahvaljujem našim učiteljicama koje su zaista zdušno pripremale ovaj program i učenicima, naravno, bez njih ne ide. One su zaista zaslužile da ih i poimence pohvalim, ali kako su obdarene jednom skromnošću, ne dopustiše mi to. Kaže, nemoj. Evo, ja im još jednom zaista zahvaljujem. One su veći dio njih također sudjelovao u danima otvorenih vrata koje smo obilježili prekjučer. Evo, dakle, svakako one su navikle zapravo godinama raditi i postizati uspjehe. Mi smo evo pri kraju školske godine i po onom koliko imam saznanje realizirali smo plan i program rada i to uspješno, manje više naravno, uvijek ima i manjkavosti. I naši učenici su i ove godine došli do državne razine. Dakle, počeši od školske, županijski i državne razine u izvan nastavnim aktivnostima. Dakle, eto, bili smo prepoznatljivi gdje treba i meni je drago da tako jest i da se tako nastavi. Evo, ja ne bih previše duljio, previše uzimao riječ našem programu, obično oni kažu da nastojimo skratiti, a ja inače ne volim baš dugo. Evo, želim svima ugodno u ovom programu i unaprijed zamoljavam naše učenike za pažnju, za strpljivost, kako bismo u miru mogli pratiti ovaj program. Hvala vam lijepo na pažnju.